Zahvaljujem potpredsjedniče, uvažena ministrice. Pa evo, kada razgovaramo o brdsko-planinskom području i to kada razgovaramo sa ljudima koji dolaze sa tih područja, vrlo često možemo dobiti odgovor od njih da oni zapravo priželjkuju da im se vrati status brdsko-planinskog područja. Vrlo je to zanimljiva konstatacija s obzirom da status brdsko-planinskih područja nismo ukidali. Međutim, nakon 2014. godine i nakon brojnih izmjena zakona, između ostalog i brdsko-planinskim područjima, pogodnosti koje su nam ostale su ostale zapravo vrlo simbolične prirode. Uglavnom se to odnosilo na besplatno sakupljanje šumskih plodova i na određene pogodnosti prilikom lovozakupnina, odnosno prilikom zakupa poljoprivrednih površina. U to smo vrijeme ostali bez prihoda od poreza na dobit. Prvo nam je otišlo onih 25%, kasnije nam je otišao onaj drugi ostatak i time je zapravo uglavnom profitirao državni proračun, dok su jedinice lokalne samouprave imale relativno malo koristi od toga. Tu bi se konkretno osvrnuo i na svoj grad Ogulin koji je tada ostao bez više od 20% svojih proračunskih prihoda. I ne čudi stoga činjenica da stanovnici ovih područja smatraju da su brdsko-planinska područja ukinuta, budući da od tog statusa praktički ništa nisu niti imala. Evidentno je da su i trenutno važeća zakonska rješenja manjkava i praktički nam predstavljaju mrtvo slovo na papiru i zapravo do 2018. godine razvoj brdsko-planinskih područja nije niti zapravo financiran iz državnog proračuna. Ako se ne varam, u 2018. su predviđene samo 1 milijun kuna, a financiranje je vršeno isključivo izdvajanjem od 10% poreza na dohodak na tim područjima jedinica lokalne samouprave. Osnovne mjere koje zapravo ovaj zakon donosi i kojim dobivamo prvenstveno je program razvoja brdsko-planinskog područja. Tim programom utvrđujemo mjere i projekte koji su ključni za razvoj ovih područja, ali ono što je bitno da sve jedinice lokalne samouprave imaju zapravo mogućnost sudjelovanja u izradi i kreiranju programa i upravo su ti programi, možemo reći, alfa i omega ne samo ovog zakona nego i Zakona o potpomognutim područjima, gdje zapravo su jedinice lokalne samouprave te koje mogu točno definirati sve one probleme, poteškoće s kojima se susreću, te na taj način i zapravo definirati rješenja, odnosno pronaći rješenja i korake prema boljem kroz upravo izradu ovih programa. Što se tiče sredstava koja su namijenjena iz državnog proračuna za brdsko-planinska područja, osobno smatram da bi prioriteti morali biti u prvom redu subvencioniranje deficitarnih zanimanja i to na bilo koji način. Naime, uzalud su nam sve potpore, sve dobre želje i sve mjere ako će nam naše sredine, odnosno gradovi i općine ostati bez liječnika, stomatologa, učitelja, bez svih onih zanimanja, bez svih onih struka koje zapravo jedan grad ili jednu općinu čine gradom i općinom u punom smislu te riječi. Na drugo mjesto bi stavio poticanje poduzetništva, ali kroz potpore koje su od značaja zapravo upravo za razvoj brdsko-planinskih područja koje su specifične i tu bi naglasio ciljane potpore, ne one kakve smo znali imati jednokratne koje su možda kratkoročno bile pozitivne, ali dugoročno nisu imale efekta, nego ciljane potpore za razvoj i prvenstveno za nove tehnologije, za unapređivanje tehnologija rada kako bi i ova područja, odnosno proizvođači industrije mogli biti konkurentni na tržištu i tu bi osobito stavio naglasak na one koji imaju visoki postotak finalizacije u samoj proizvodnji. Jednako tako spomenuo bi otklanjanje posljedica otežanih klimatskih uvjeta, tu je naravno naglasak na zimskoj službi koja može biti veliki zalogaj za, možemo to tako reći, male proračune pojedinih jedinica lokalne samouprave. Što se tiče programa Hrvatski gorski proizvod, uistinu ga pozdravljam. Nadam se da će i pravilnikom koji treba biti donesen uistinu biti propisane mjere koje će na samome terenu pomoći proizvođačima. U prvom redu tu mislim na sve one male, odnosno manje proizvođače, male OPG-ove koji do sada možda nisu imali dovoljnu snagu i financijsku i zapravo marketinšku da izađu na tržište i da se na tome tržištu izbore za svoje mjesto pod suncem, a i samim brendiranjem hrvatskog gorskog proizvoda zapravo to ćemo i moći i olakšati.
Što se tiče uvođenja gorske iskaznice, osim što će se njom ostvariti pravo na povlašteni javni prijevoz, naravno tamo gdje tog javnog prijevoza imamo, smatram da je puno važnija odredba povlaštenog korištenja sirovina i prirodnih bogatstava, ali tu treba voditi računa o tome da to korištenje bude strogo definirano, da bude uistinu na korist stanovništva, te da bi eventualne zlouporabe u startu predvidjeli i zapravo spriječili. I na kraju smatram da je bitno ponoviti da bez gospodarskog razvoja brdsko-planinskih područja zapravo padaju nam u vodu sve ostale mjere od demografije pa nadalje i djelatnosti koje mogu zapravo, ne koje mogu nego koje moraju osigurati razvoj i opstanak na ovim područjima, smatram da su prvenstveno šumarstvo i drvoprerađivačka industrija, ali drvoprerađivačka industrija sa visokim stupnjem finalizacije i namjerno ovdje spominjem šumarstvo iako ga ne spominjemo u samom dokumentu, u samome zakonu, šumarstvo koje mora biti i sama drvoprerađivačka industrija utemeljena na pravilima struke i potrebnoga gospodarenja da ne bismo ovo shvatili kao jedan poticaj ili povod nekontroliranom iskorištavanju ovog našega prirodnoga dobra. Jednako tako poljoprivredna proizvodnja mora biti održiva, isplativa i promovirana te poticana kroz hrvatski gorski proizvod i naravno turizam koji mora biti usmjeren na specifičnosti toga kraja. To su po meni djelatnosti koje moramo imati u fokusu i na koja moramo osobito obratiti pažnju prilikom izrade programa razvoja i naravno ponovit ću uz plansko poticanje i zapravo ostanak svih onih deficitarnih zanimanja bez kojih i život na ovim područjima ne bi imao smisla. Hvala. Zahvaljujem poštovani kolega Lipošćak. Imamo repliku, poštovani kolega Tomislav Klarić, izvolite. Uvaženi kolega Lipošćak, spominjali ste onaj bitan dio ovoga zakona i ono o čemu bi trebalo promišljati vezano za samo gospodarstvo. Dobro je da je ministarstvo prihvatilo ono povećanje sa 20 milijuna na 40 milijuna. Međutim, puno bitnije od novaca, a to smo imali informaciju i sa sastanka koji smo imali sa predstavnicima iz Austrije, Švicarske, isto tako brdskih. Oni nemaju nikakvih pogodnosti, ali stvoreni su uvjeti da se onaj tko živi u takvom području osjeća ugodno živjeti u tom području i da ljudi tamo ostaju živjeti. Dakle, ovaj zakon treba sagledavati ne samo u financijskom dijelu, kako mnogi to spočitavaju, već ga treba sagledavati u paketu svih drugih zakona, a prvenstveno se u ovom smislu misli i na onaj zakon o financiranju jedinica lokalne samouprave, kad su upravo ti gradovi i općine na takvim područjima itekako podignuli svoj proračun s osnova onih mjera koje su tim zakonima predviđeno. Dakle, ne treba sagledavati samo ovaj zakon, nego u paketu svih ostalih zakona i resora ono što nam je konačni cilj, ostanak stanovništva na tom području. Poštovani kolega Lipošćak, izvolite. Kolega Klariću, u potpunosti se slažem s vama i zapravo često se lovimo u jednu zamku u kojemu kad nam paše gledamo zakon u puno širem svjetlu, u puno širem pogledu, a kad nam ne paše gledamo isključivo na njega. Ovaj zakon nosi direktno sa sobom određena financijska sredstva, međutim i ono što ste sami rekli, brojne su druge pogodnosti, pa čak i financijske, ne samo ovo što ste vi govorili za brdsko-planinska područja. Spomenut ću tu, budući da često govorimo i pričamo o šumama i šumarstvu, imali smo ne tako davno i Zakon o šumama ovdje gdje je za područja, odnosno za brdsko-planinska područja i za potpomognuta područja šumski doprinos podignut za dvostruko, znači sa 5% na 10%. To nisu male svote, to nisu male novci. Evo konkretno Uprava šuma Ogulin je u 2017. godini uplatila kroz doprinos onaj stari od 5% 2 milijuna kuna na račun jedinica lokalne samouprave i jednostavnom računicom možemo doći do toga koji su to novci i sada, tako da slažem se s ovim što ste rekli.